Jednim brojem 3. Šta je ona napisala u svom profilu? Dve reči. Crna mamba. Tamara Đurić. Ali nije zbog pročitali kako smo glasali. Polako, dobro, u redu, ajde. Ko peva? Može, aplauz za Tamaru Đurić. Što se pesme tiče, naša bivša misica Nela Bijanić. Aplauz za obje. Ajde. Ne moraš biti bogat i lijep. Ti dobar i pokloni mi cvijet, a ne moraš biti snažan i glup, da budeš sad moj svijet. Bravo, Moško! Ti si momak za pobjede, dvije prave riječi bit će dovoljne, glava zvijezda na nebu sja, ti si onaj koji tajno zna. Bravo, molim vas, jedan veliki aplauz, a posle...